Izuzetno sam sretan, ali zbilja će biti jedan veliki napor, pogotovo što, evo, već nas je kiša počela malo zezat, međutim, usprkos kiši, mi smo spremni i mi smo u punom radnom elanu. Rigoletto, uz gospodina Siriševića kao redatelja, mene kao dirigenta, Slavena Raosa kao scenografa i Juraja Zigmana kao kostumografa, drugu i ostalu ekipu, ja ću vam samo nabrojati dva, tri imena koja su vrlo značajna. Elena Mošuk, Džilda, koja je Rigoletta pjevala u Skali nebrojno puta. Isto tako Elia Fabian, koji je isto tako pjevao u velikim teatrima na svijetu, Rigoletta. I mladi tenor koji nam je uskočio, Amir Saračević iz Sarajeva, a sa mnom je pjevao sa Zagrebačkom filharmonijom jedan izuzetni koncert 9. Beethovenove simfonije i u Sarajevu smo radili zajedno Rigoletta. Jedan mladi talent pred kojim je jedna svjetska karijera. Okruženje njegovo, to su ljudi isto tako bahati, drski, moćni, koji si dopuštaju sve bez morala, bez moralnih ikakvih vrijednosti, dakle mogu činiti što god žele jer naprosto to mogu. I takve ljude poznajete danas uokolo. Rigoletto je čovjek koji mrzi taj svijet u kojem živi. I takve ljude poznajete danas. Mrzi taj svijet, a opet surađuje s njime i živi s tim svijetom. I službuje u njemu. I takve ljudi danas imamo. Živimo u vremenu gdje moramo prihvatiti neka pravila, ma kako se s njima ne slagali. Rigoletto se bori protiv tog svijetla mržnjom. Ruga mu se. Kaže u svojoj ariji za Sparafucela, on ubija nožem, ja ubijam riječima. I takav otpor danas postoji među ljudima danas. I da imamo, rugamo se tom svijetu, ali opet surađujemo s njima. Problem Rigoletta je taj što je njega toliko je zarobila ta njegova mržnja da je zaboravio na bilo kakvu ljepotu i dobrotu koju čovjek negdje duboko u sebi, a on ju ima negdje duboko u sebi. Jedino dobro u cijeloj predstavi je Džilda.